Ovogodišnja najveća književna manifestacija nudi mnogo šaroliki i bogatiji program nego prijašnjih godina. Traje 4 dana, uključuju se djeca osnovnih, srednjih škola, nekoliko njih i naravno uključujemo knjižničare kao diseminatore informacija, načine kako se to čini i obrazovni sustav. Mislimo da je to upravo taj iskorak kada ćemo povezati sve njih u neku vrstu trokuta gdje će se moći informacija čuti na više načina. Na ovaj način Međunarodno savjetovanje knjižničara iskače kao manifestacija koja se u okviru ovih velikih dana predstavlja svake druge godine. Međunarodno savjetovanje nam daje i neku vrstu stručne razine s kojim se možemo doista ponositi. Ova manifestacija svake godine ima svoj edukacijski program, dakle svake godine za osnovnu školu narodnu književnost u školi, ali već od prošle godine mi ulazimo i u srednje škole kojima također nudimo aktualne teme. Ove godine to je rad s modernim tehnologijama na moderan način.